Pozdrav lažovi, jeste me poželi, pa da vam iskreno kažem, ja sam sam sebe poželio, jer nemam nekako zadnjih dana vremena. Rastavio sam stan na proste faktore, na tvorničke postavke sam ga vratio. Zašto? Jer se selim napokon u Hrvatsku i to ovog mjeseca, pa ću uskoro ja pjevati kao Richard. Vratio sam se živote, otjerao sam dane sive. Znači, svašta sam našao u stanu, samo još mrtvi ljudi fali. Naguto sam se prašine i iz tog razloga danas nećemo raditi pregled kola, napravit ćemo ga možda sutra ako mi ne dođe kamion koji moram potrpati sve te stvari, ali to nije razlog da danas malo ne popričamo o Dalićevom popisu za nadolazeće utakmice ovog mjeseca. Pa idemo na kratku reklamicu i spremite se, poljećemo! Želiš najnovije vijesti o svom omiljenom klubu, rezultate uživo, statistike, vrijednosti igrača, komunikaciju sa ostalim navijačima? Želiš li i ti ocjenjivati igrače nakon utakmice? U tom slučaju ovo je prava aplikacija za tebe. Klikni na link u opisu ovog videa i skini Sportening. Registracija je vrlo jednostavna, SMS-om dobiješ kod koji trebaš upisati, pa ako to i učiniš pomoći ćeš daljem razvoju našeg YouTube kanala. Budi neodgovoran, skini Sportening. Sam popis ste vjerojatno svi već vidjeli, pročitali ste ga, tako da ga ja sad neću čitati, bolje da potrošimo malo vremena na ono što je Dalić izjavio, a radi se prije svega o onoj famoznoj promjeni sustava u trojcu sa zadnjom linijom u taj 3-5-2 ili neku varijaciju tog sustava o kojem smo mi maštali i prije 6 mjeseci, prije godinu dana, čak ja mislim da smo već pričali o tome da će Hrvatska prije ili kasnije u budućnosti preći na 3-5-2 jer jednostavno ova mlađa generacija koja dolazi svojim, nazovimo ih, predispozicijama baš ide u tom smjeru da će nam pasati da igramo sa trojicom u zadnjoj liniji. Pa da vidimo šta je izjavio Dalić u vezi toga. Kaže: pokušat ćemo u Dohi igrati s 3 igrača u zadnjem redu, ali to ne znači da ćemo generalno promijeniti sustav. Probat ćemo promijeniti naš način igre jer nakon dugo vremena imamo napokon dovoljno treninga da to pokušamo. Naši igrači tako igraju u klubovima i pokušat ćemo vidjeti kako to izgleda u reprezentaciji. Imamo nekoliko problema s igračima, Lovren je malo ozlijeđen, ali ide s nama u Dohu. Vrsaljko je dobio težak udarac u sada zadnjoj utakmici, ali bit će s nama. Pokušat ćemo Perišića, pokušat ćemo Sosu, imamo puno igrača koji igraju iste pozicije, ali daćemo minutažu igračima pa ćemo vidjeti tko je u čemu najbolji. Kaže dalje, što se Vrsaljka tiče, on igra u klubu i to je sad najbitnije, sve stvari koje su trebale biti riješene su riješene, a naš razgovor ostaje među nama. Vrsaljko je na dispoziciji reprezentaciji, igra dobro u Atletiku i to je Vrsaljko kakav treba Hrvatskoj. Znači, po ovome bi mogli reći da je bilo nekih trzavica malo između Vrsaljka i Zlatka, pošto njihov razgovor ostaje među njima, no kako god, najbitnije da je to riješeno. Kaže šta je s Lovrenom, on je u fazi oporavka, ali ide s nama u Dohu, nije igrao sada 3 utakmice jer je ozlijeđen, ali mi se nadamo da će igrati u Dohi koliko će moći. Oporavlja se i nema fond utakmica, ali vjerujem da će dobiti minute u Dohi. Također vjerujem da svi već znate da će Hrvatska kraj mjeseca odigrati prijateljske utakmice protiv Slovenije i Bugarske u već spomenutoj Dohi, a na nekim prošlim videima bilo je komentara tipa smatraš li, ili čak u Q&A-u, smatraš li da su te 2 utakmice preslabe i da je to promašaj HNS-a, ali evo sad možda vidimo i jedan od razloga zašto su odabrani malo pod navodnicima slabiji protivnici, baš vjerojatno zbog isprobavanja ovog novog 3-5-2 sustava. Ali po meni, da se ne radi o tome, taj izlet u Dohu krajem ovog mjeseca bit će više onako da igrači malo osjete atmosferu, možda te neke klimatske uvjete, iako ne znam kako će po zimi tamo biti, sigurno neće biti isto kao i sada u 3. mjesecu, pa da malo pogledaju stadione, da se malo priviknu, što je po meni jako logično i vrlo dobro isplanirano od HNS-a i vjerojatno od samog Zlatka Dalića, vjerujem da je to bila i njegova želja. A malo ozbiljnijih utakmica, onih natjecateljskih, i onako nas čeka u Ligi Nacija gdje će Hrvatska odmjeriti snage s Austrijom, Francuskom i Danskom po 2 puta, a vjerujem da će biti još tu ili između nekih prijateljskih, a ispred sam odlazak na svjetsko prvenstvo, jer zadnja Liga Nacija igra se 25.9. znači bit će još lufta za neke prijateljske i za neku, nazovimo je, generalnu probu. I na samom kraju vjerojatno ono što je vama i najzanimljivije od svega, a to je kako će izgledati ta 3-5-2 postava koju će Dalić isprobati na ove 2 utakmice. Ako krenemo od golmana, mislim da je Ivo Grbić u najnepovoljnijoj situaciji zato što je ispao iz prve momčadi Lila i uglavnom grije klupu tako da nam se nameću Livaković ili Ivica Ivušić, no s obzirom da Livaković ima puno više utakmica u kockastom dresu od Ivušića i s obzirom na to da u zadnje vrijeme nije pokazivao neke velike nesigurnosti, mislim da će on dobiti ovdje prednost, a tko zna, možda će svatko od njih dobiti po jednu utakmicu, a možda će čak i Ivo Grbić ući u neke kombinacije pa će svatko od njih trojice dobiti određenu minutažu, teško je reći zato jer iskreno ne znam koliko će izmjena biti dopušteno, vjerojatno sve što je na klupi će se smjet promijeniti s obzirom da su prijateljske utakmice, ko zna možda i postoje neka pravila, ali recimo stavit ćemo Livakovića na gol jer nam je to nekako najlogičnije. E sad, ono što je dosta upitno jest ta zadnja linija, zadnja trojka, jer smo pročitali u kakvom je stanju Dejan Lovren, pa ako on neće igrati, onda mi tu već lagano miriši na neke probleme. Recimo da je Joško Gvardiol 99,9% siguran na ljevom stoperu, Duje Čaleta-Car bi također trebao biti po meni starter i onda ako će igrati Lovren i njega bi tu stavio u prvih 11, a ako neće onda ne znam stvarno, ako će Domagoj Vida uskočiti u sastav, po meni to baš nije optimalno s obzirom na njegov skill set. Prije bi tu bolje pasao Marin Pongračić, ali s obzirom da u Dortmundu ne igra redovito, evo sad je odigrao zadnju utakmicu prvih 11 protiv Augsburga, ali inače ili sjedi na klupi ili ulazi pred kraj utakmice, stvarno ne znam koliko je to dobro rješenje. I sa svim ovim braničima koje mi sad vidimo na popisu koje je Dalić ima na raspolaganju, mislim da čak iskreno i nema previše smisla uigravati tih 3-5-2 ako se ne misle u bližoj budućnosti zvati još netko tipa Josip Šutalo, Boško Šutalo, jer moramo biti realni, ako samo jedan igrač od ove trojce, kada bi recimo Lovren bio u toj idealnoj trojci iza, samo jedan da se ozljedi, Dalić bi već imao ogromne probleme jer po meni Domagoj Vida jednostavno nije taj koji može uskočiti umjesto nekog, a da se pri tome ništa drastično ne promijeni. Mislim, teoretski može teoretski Ivo Grbić zaigrati desnog stopera, a sad kako će to izgledati, to je jedna druga stvar, koliko bi to usporavalo igru, koliko bi usporavalo protok lopte, sam početak izgradnje naših napada, o tome bi se stvarno dalo jako puno filozofirati. Ali ajmo recimo ostaviti ovo ovako, pa da se prebacimo na vezni red. Ono što je u veznom redu sigurno jest da će Marcelo Brozović igrati ili zadnjeg veznog, ili u paru sa recimo Kovačićem centralnog veznog, a ispred njih bi onda logično trebao igrati Luka Modrić. Postoji druga kombinacija da Brozović i Modrić igraju u paru pa da ispred njih bude na primjer Nikola Vlašić ili Mario Pašalić, no ako uopće ostanemo kod tih 3-5-2, vjerujem da će jako puno ovisiti i o tome koliko jak nas protivnik čeka u takvoj jednoj utakmici, pa nisu onda čak isključene ni neke druge kombinacije. Ali recimo da je ovo najrealnija, Brozović, Kovačić, Modrić, gdje bi onda kapetan Luka imao, ajmo reći, ne mislim sad da ne bi trčao ko inače, ali ipak bi imao malo više slobode prema napred i ne bi se toliko trošio u obrambenim zadacima kao kad igra u paru sa Brozovićem tog centralnog veznog na što smo navikli. Što se tiče wingbackova, ovdje imamo po meni jako veliku gužvu jer za ljevog wingbacka konkuriraju i Borna Sosa i Borna Barišić i Ivan Perišić koji to igra u Interu, a i Mislav Oršić. Iako Oršić igra u zadnje vrijeme u samom vrhu napada u Dinamu, ali s obzirom na konkurenciju napadača mislim da nije baš realno očekivati da će Mislav Oršić isto to igrati u reprezentaciji. Postoji čak i mogućnost da se Perišića gurne u vrh napada, a da se Sosa ostavi na tom ljevom wingbacku, ali ne znam, ja bi za ovaj puta dok ne vidimo šta Dalić stvarno smišlja, ostavio Perišića na wingbacku, a Sosu gurnu na klupu. Na desnoj strani također imamo dosta jaku konkurenciju, znači sad se vratio Vrsaljko, imamo Josipa Juranovića koji je iznio dobar dio prošlih utakmica u reprezentaciji, naravno kao klasični desni bek u liniji sa četvoricom, ali po svemu što smo vidjeli ja mislim čak da bi ovo puno više odgovaralo Josipu Juranoviću, gdje bi možda čak i puno češće dolazio u prilike upućivati centar šuteve, što mu je jedna po meni od jačih strana. I mislim da tu čak moramo ugurati i Josipa Brekala. Znači imamo i ovdje trojicu igrača na desnom wingbeku, a na ljevom čak četvoricu. Ostavit ćemo ovdje Josipa Juranovića koji mi onako također se nameće kao nešto što će Dalić napraviti, barem u toj prvoj utakmici. i idemo u sam vrh napada gdje ćemo imati velikih dvojbi. Evo, pozvan je i Ante Budimir koji redovito igra za Osasunu, međutim gol je zabio zadnji puta 9.1. ove godine, tako da ne znam u kakvoj formi jer eto ne stignem pratiti Osasunu. Petković nije pozvan jer realno nije ni zaslužio biti pozvan, tek u ovoj zadnjoj utakmici u HNL-u se čovjek malo trgnuo, počeo je trčat i zamisli odmah je zabio gol, ali da bi ga Dalić ponovno pozvao morat će to raditi puno češće i u kontinuitetu. Tako da imamo Antu Budimira kao jedinog klasičnog centarfora za kojeg jednostavno ovdje ne vidim zamjene. Možda u nekoj kombinaciji bi to mogao biti Mario Pašalić da igra centarfora, iako po svemu što smo vidjeli mislim da je Pašaliću najidealnije da igra desetku ili nešto slično gdje će on iz drugog plana dolaziti, ubacivati su 16 metara i tako tražiti svoje prilike za zabijanje golova, ali recimo da je Ante Budimir jedna od kombinacija i onda uz njega bi trebao drugi napadač biti ili Andrej Kramarić ili Marko Livaja. S obzirom na ono što Marko Livaja pruža u HNL-u, mislim da bi stvarno trebao imati zagarantirano mjesto u prvih 11, međutim postoji još jedna kombinacija, a to je da umjesto Budimira startaju i Kramarić i Livaja, s time da Livaja onda malo više glumi centarfora nego što je to u Hajduku, to jest da se manje spušta prema svom reznom redu po tu loptu, jer realno ne bi smjelo biti ni potrebe za tako nešto u reprezentaciji, pošto ovdje ipak ima brutalne veznjake iza sebe koji bi trebali biti dovoljno kreativni da on razmišlja isključivo o postizanju zgoditaka, a ne o nekoj kreaciji igre. Tako da ne znam, stvarno je teško reći što će napraviti Zlatko Dalić, ali eto, da se mene recimo pita, ja bi uvijek igrao sa jednim klasičnim centarforom tipa Ante Budimir ili Petković kad bi on to zaslužio da opet bude u reprezentaciji, i iza njega onda Livaja ili Kramarić, tako bi bar meni imalo sve puno više smisla. Vidjet ćemo kroz 20-ak dana za što će se odlučiti Zlatko Dalić, naravno da će tu puno ovisiti o tome i o samoj formi igrača, o ozljedama, bit će tu vjerovatno dosta rotiranja, doziranja minutaže da se ne bi neko preforsao i tamo recimo zaradio ozljedu, tako da mislim da što god se događalo na ove dvije utakmice koje nam dolaze, mislim da ne trebamo biti previše niti kritični, niti očekivati nešto puno, jer ovo će prije svega biti jedan izlet u Dohu, više ja bih rekao kao team building nego nekakva jurnjava za uvjerljivim partijama i odličnim rezultatima, tako da eto, vidjet ćemo, a u svakom slučaju kada dođe vrijeme, znači uoči samih tih utakmica protiv Slovenije i Bugarske, još jednom ćemo popričati o svemu, a tada ćemo sigurno i znati da li je netko možda u međuvremenu otpao i kako bi stvarno mogla izgledati formacija Hrvatske u ovom 3-5-2 sustavu ekipa. Hvala što ste pogledali ovaj video, pišite mi u komentare vaše mišljenje kako bi vi možda posložili vatrene u ovom 3-5-2 sustavu, pa se vidimo možda sutra u pregledu kola HNL-a. Kažem, ako stignem, ako budem imao vremena, napravit ću ga, jer momentalno sam u brutalnoj gužvi, spremam se za Kroašu, a kad dođem dolje onda ćemo rokat, ima da vas sve izujemo iz cipela, ako Bog dragi da. Ekipa, uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav svima! Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj sudac kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo i ja ćemo sve platiti.